Lijep pozdrav iz gradske sučešne knjižnice. Moje ime je Dino, danas ću vam predstaviti nekoliko naslova koje smo izabrali za vas. Prva po redu knjiga je nova knjiga od Gorana Tribusa, Obiteljske slike. U biti, to je izbor autobiografskih njegovih zapisa, pošto je ovaj... Svi koji smo upoznati sa opusom Tribusona znamo da je ovaj većina njegovih dijela autobiografske naravi, tako je ovdje u biti uspio objediniti nekako ono najbolje od svega, znači što je on sam izabrao i mislio da zaslužuje da bude unutra. Znači, započinje ovaj taj pregled sa pričom o majci i ocu i onda se nastavlja dalje s nizom sjajnih duhovitih anegdota i priča iz njegove mladosti, znači od prvog posjeta kinu do glazbe koja se slušala. Uglavnom, prate se sve neki ti pop kulturni fenomeni i ovaj pojave. I pred kraj završen dio opisuje njegove u biti ljubavi i ljubovanja od vrtičkih dana pa sve do ovaj odrasle dobi. Ukratko mislim da bi to bilo to. Znači, za sve obožavatelje Tribusona definitivno ovaj topla preporuka. Ovako, sljedeća knjiga koju ću vam predstaviti je od Hildegard Keller, naslova Kakvima se činimo. U biti to je romansirana autobiografija filozofkinje i spisateljice Hane Arendt. Ovaj, priča se, znači, prati mladu filozofsku zvijezdu Hanu Arendt koja iz nacističke Njemačke mora pobjeći ovaj, u nešto liberalniji Pariz, ali s vremenom zbog Hitlerova režima i ovaj, širenja mora bježati skroz u Ameriku, New York. U novom svijetu, znači kreće od nula, ne zna jezik, tamo se ovaj, za svojom ljubavi svojeg života, to je Heinrich Blücher, ovaj, započinje u biti sve od, ovaj, od nule. U 50-im godinama, tako je da, ovaj, već je vrlo priznata i kolumnistica i filozofkinja i prijatelju i sa Jasperom i sa Kierkegaardom. Ovaj, to sve pratimo kroz knjigu i dolazimo do onog najzanimljivijeg dijela, u biti do događaja koji nju ovaj, vinio možda u neke zvijezde i ovaj, obilježio njen život, a to je suđenje Adolfu Eichmannu u Jeruzalemu. Sljedeća knjiga, u biti strip, volim uvijek odabrati barem jedan ovaj strip dok predstavljamo ovaj nove naslove ili naslove po našoj želji. Naslova Stari Prdonje, Lupana i Caueta su autori, znači autor i ilustrator. Priča u biti prati tri prijatelja, ovaj, koji su od djetinjstva prijatelji, a sad su već odavno prešli 70-u i ovaj, svjesni su biti toga da je starenje jedini način da ne umru. Znači, dok god stare su živi i ovaj neće umrijeti. I svoje preostalo vrijeme u biti na zemlji odluče iskoristiti sa stilom. Znači, ne žele ga potratiti, ali su svjesni toga da, ovaj, kako oni kažu, su već jednom nogom ovaj, u grobu. I za kraj sam odlučio ovaj, predstaviti knjigu. Evo, to je i meni je posljednje što sam ovaj, najsvježije što sam pročitao, naslova Yoga Emanuela Carrera, Francuza. Priča kreće tako da prati njega. Piše dosta onako autobiografski pisan ovaj roman. Dio je proslavljeni pisac i odlučuje nakon desetljeća nekih emocionalnih previranja i ovaj, anksioznosti i problema. Ovaj, napokon si posložio život, zdrav je, sretan je, zadovoljan je. Malo kroz sve to vrijeme se bavi meditacijom i jogom i odluči otići u Francusku, negdje u neki malo ovaj, selo gdje je neki 10-dnevne su radionice joge i meditacije gdje se bude, znači, apsolutno bez mobitela, bez doticaja sa drugim svijetom. Da se da jednostavno se malo ovaj produbi svoja znanja ovaj u meditaciji i jogi, da opusti se i skrivečki u biti kao ne bi smio, ali on planira tamo napisati neku knjigu koja bi trebala biti onako vedra i koristan neki uvod ovaj u jogu. Naravno, nakon 4 dana kucajemo na prozor, nešto se ovaj događa, u tom trenutku se mora vraćati ovaj nazad u Pariz i ono kreće u biti klasična ovaj pomutnja. Rad, knjiga mu nikako ne ide, zapinje mu ovaj pisanje, brak mu se raspada, veza s ljubavnicom se raspada i ovaj, totalno je ovaj, ono, na granici da poludi, a opet život jednostavno ide dalje i ovaj priča se razvija. Evo, ukratko, neću više duljiti, knjiga o jednom muškarcu biti koji se jednostavno ovaj, trudi oporaviti i biti bolji, punje sumnje, progone ga ovaj,
ove iste mu brige i ovaj probleme kao vjerojatno i sve nas, ali onako jako fino napisana, puna ljubavi, duhovita, na momente mučna i duboka, tako da ovaj, evo, ne znam, definitivno ovaj, ko voli suvremene Francuze, moja topla preporuka da pročita Jogu.